Zaprešički kuglači jučer su ispisali sportsku povijest. Jedini trofej koji im je nedostajao, pokal Lige prvaka, preselio se u Zaprešić. U prepunoj novoj kuglani, nošeni pjesmu svojih navijača, Zaprešićani su pobjedili kremu europskog kuglanja i ispunili tako svoj dugogodišnji san. Ma nemam pojma, stvarno ne znam, ovo je nešto fenomenalno. Na kraju sam i ja imao sreće i dao mi je trener da osjeti malo tu atmosferu na stazi. Vidjeli ste od traga, snimali ste od traga, bilo je ma savršeno, čista petica, odlično. Pa gledajte, da smo očekivali, jesmo, ali je bilo jako teško pobijediti najbolje na svijetu i Podbrezovu i juče Cerbst, Njemce koji su se pojačali za ovaj turnir, mislim da je fenomenalno. A kako sami kuglači kažu, presudio je 7. igrač, navijači koji su ih nosili cijelu utakmicu. Presretan sam, moji su stvarno odigrali baš fantastično, bojali smo se malo te utakmice, pritisak, prvo tako, praktično drugo tako veliko finale i to. Ali eto, publika, 7. igrač, to smo tražili već mjesec dana i evo, hvala im, kapa do poda, stvarno su nas gurali kroz cijelu utakmicu. Ma ono što je meni najvažnije i zašto bi ja volio da naša javnost čuje, da je danas publika bila najbolja, predivna. Navijati 2 sata u sportu, to mogu samo stvarno istinski ljubitelji tog sporta i ja im se ovim putem zahvaljujem. A mojim dečkima kapa do poda, nema tu boljih, to je tak, mi smo najbolji i tak ćemo i ostati. Za kraj prođemo i sezonu KK Zaprešića, osvojeno prvenstvo Hrvatske, svjetski kup, sada Liga prvaka i to bez jednog jedinog poraza u cijeloj sezoni. Gospodo, naklon do poda. S rekonstrukcijom uskoro kreće Zagrebačka ulica, glavna prometnica u Krapinskim Toplicama koja je uslijed neadekvatnih slivnika za oborinsku vodu oštećena i opasna za promet. Sama prometnica će se proširiti do ukupne širine od 6 metara i 40, dakle što podrazumijeva 2 puta po 3 metra prometni trak i 2 puta po 0,2 metra rubni trak. Dakle, tu iza nas izvršit će se spajanje na postojeću županijsku cestu, dakle upojit će se na postojeći kolnik. Na dužini, na stacionaži 0 plus 130 izvršit će se određena korekcija ovog križenja prema školi, tako da će i školski autobus i sami pristupna vozila koji ide prema školi imati lakši ulaz i izlaz. Investicija ukupne vrijednosti 2,4 milijuna kuna bit će financirana sredstvima županijskih cesta Krapinsko-zagorske županije i namjenskim sredstvima Hrvatskih cesta. Investitor je županijska uprava za ceste koja je u svom proračunu osigurala iznos od 1.480.000 kuna, dok je 1.000.000 kuna osigurano iz namjenskih sredstava Hrvatskih cesta potpisanih ugovorom 24.1.2019. godine. Uređenjem ulice osigurat će se kvalitetnije prometovanje na prilazu centru Krapinskih Toplica, riješit će se i problem neadekvatne odvodnje, a time i povećati sigurnost za prometovanje ovom dionicom. Ja vjerujem da ćemo imati izvođača i to znači da bi do ljeta, odnosno u ljetu, svi ti radovi trebali biti završeni. Uslijed radova očekuje se obilazno prometovanje do centra mjesta. Kolač naziva Slatko od bijele kuruze proglašen je najboljim na 13. izdanju Babićinih kolača održanom u Gornjoj Stubici. Ispekla ga je Sanja Čačko iz Hrašćine i po prvi put odnijela titulu pobjednice ove manifestacije u kojoj se pripremaju autohtone zagorske slastice. To vam se pomiješa jedna šalica bijele kuruze, jedna šalica grisa i jedna šalica šećera. Tu se stavi soda, bikarbona ili pecilni, to se pomiješa i onda se posipa po limu, naribaju se par jabuka, malo cimeta i šećera i po to smjesi kad se stavi na lim, staviju se jabuke, opet smjesa toga brašna, opet jabuke i onda smjesa brašna i zgora se postavi margarin. I to se zapeče. I to je taj kolač jednostavan. Babićini kolači ove su godine privukli rekordan broj natjecateljica, ali i posjetitelja. Čak 42 babice predstavile su najbolje stare recepte. Jel kad i vi krenete negdje u inozemstvo, želite probati nešto domaće, nešto autohtono, jel? Da to nisu samo kremšnite, iako osobno volim kremšnite, ali ovdje ima sjajnih kolača koji su već polagano otišli u zaborav i da nema ove manifestacije, vjerovatno bi im se izgubio svaki trak. A da bi se stari zagorski kolači dodatno popularizirali, i ove će se godine izdati knjiga sa svim receptima koji su prijavljeni na natjecanje.